Moje pjesme su zadnji smeće i šund i nikom ne bi preporučio da čita moje pjesme. Milan Fošner predstavio je novu zbirku pjesama nazvanu Strahovi su sakriveni u bocama od piva. Riječ je o njegovoj 4. zbirci pjesama, a objavio je i roman pod nazivom Šibajući mrtvog konja. U pjesmama osebujni pjesnik opisuje svoja unutarnja stanja, emocije, a svoje mjesto među stihovima nađe i pokoje autorovo sjećanje. To su pjesme koje ne govore o ničem posebno, a većinom su to zapisi u trenucima u kojima sam ili imao sreće pa pio pivo, ili nisam imao sreće da kupim pivo i onda sam bio očajan zbog toga. Dok gledam stare fotografije, pomislim, jebi ga, prošlo je sve to, ali ipak neka struja prođe. I vidim neke djevojke se smiješe na tim slikama, moje prve ljubavi koje me grle. I neki parkovi su tu, parkovi i klupice kojih više danas nema. A boce od piva na tim slikama izgledaju zastarjelo i mi ih držimo poput trofeja dok radimo grimase po deranim trapericama. Tada smo još bili mladi i pivo je za nas imalo veličanstveni okus dok smo cugali na Štrosu ili dok smo cugali u Omladinskom ili dok smo cugali bilo gdje. Pivo je za nas imalo veličanstveni okus. U gomilu tih gluposti što sam zapisao, možda ako je i 3 rečenice pametne, zbog te 3 rečenice pišem. A kako to da je organizirana ovakva jedna večer poezije ovdje? Pa Milan Fošner, ja smo već duže vrijeme prijatelji i smatram ga vrhunskim književnikom i pjesnikom i prvi put kad je bio stvarno je bilo super i tako da smo to odlučili ponoviti. Među brojnim detaljima koji krase zidove Totema primijetili smo i jednu uokvirenu Fošnerovu pjesmu. Moj otac, pošto je on vlasnik auto otpada i pronašao se u toj pjesmi i neke situacije iz njegove mladosti i njegovih prvih Audi i to i odlučio je staviti tu sliku na zid. Bilo je jako interesantno, mogu reći jedne strane dosta biografski, koliko sam ja shvatio njegovo proživljavanje situacije tih 40 godina, promjene u društvu, trenutne situacije. Vjerujem da smo se, puno nas ovdje dosta pronašli u tim nekakvim pjesmama. Mi Milana znamo već fakat poprilično dugo. On je bio naš susjed i uvijek rado odemo pogledati njegovo štivo. I još ovako živo ga je pogledat baš poseban gušt i stvarno onak uživancija i dobro ga je vidjeti s vremena na vrijeme. Pa bilo je lijepo, pogotovo su mi se svidjele nove pjesme koje nisam još čuo i sve u svemu nastup bi ocenio dosta dobrim i bilo je publike, jedan veliki plus. Milan i ja se zapravo poznajemo dugi niz godina, živjeli smo u istoj zgradi, u istom ulazu. On je zapravo na neki način i recimo tako kriv zbog nekakvog mog rokerskog opredjeljenja, jer sjećam se to tada, to su još bio kraj 80-ih godina, kada sam posuđivao od njega ploče, tada Sepulture, Iron Maidena, Rolling Stonesa i tako dalje. S obzirom na pozitivne reakcije prisutnih, ovakve večeri poezije u Totemu bi mogle postati dio redovitog repertoara. Ovakve večeri planiramo raditi u budućnosti jer ima mnogo ljudi koje zanima dobra poezija, književnost i